Zence došli ovdje, kuda moramo proći? Pa dođe se dole kod metalurškog fakulteta, odatle je neka polazna tačka. E, dođe se u Čajdraž, ima raskrsnica, kreće se prema Lokvinama gore, tamo se kreće prema Vitezu, dođe se u Lokvine. U Lokvinama ima skretanje lijevo, tu nam je bila ona tabla, pisalo je Janjac, ali iz nekih razloga nam ljudi to skinu i sada to ne postoji. Malo nas je teže naći i sad odatle se gore krenemo. Kad gore krenemo, ovako to je potok i smatra se na prvi mah da je to jedno malo područje. Ali gore kad se malo ide, onda se to produžava, raširiva. To je jedno veliko područje. Janjac, koje je po mom mišljenju prelijepo, u suncu je, izuzetno je izloženo tim prirodi, s druge strane nam je šuma, imamo lijepu vodu, imamo voće, pogodno je za poljoprivredu i tako. Anto, ovo gdje snimamo sada je prelijepo. Ja sam prijatno iznenađen, ali ono što želim od vas čuti jeste da se bavite pčelarenjem i da na taj način pokušavate iskoristiti ove prirodne ljepote ovdje. Koliko dugo ste pčelari, zašto to radite? Pa pčelarim preko 30 godina, dok sam radio u željezari, ono sam imao po 10 košnica, a u zadnje vrijeme sam nekad imao i 100, sad sam već malo u penziji i bavim se sa jedno 30 zajednica. Ovdje su uvjeti dobri za proljetni razvoj pčela, ali preko ljeta je dobro odvesti pčela ako se hoće više meda. U Posavinu dole razlika između dnevne i noćne temperature, mala razlika ovdje, biljke lošije, slabije medi, ali mada i ovdje med kvalitetan, samo ga se manje dobije. Bagrem, kažete, bagrem, ne može zbog hladnoće. Zbog hladnoće bagrem u navim prostorima, vrlo malo medi i skoro nikako. A dole se dobije mnogo više meda, ali dole nije uvijek isto. Ali Velika Bosna pa se odvuče, nađe se prigledemo. Pa dobro, nađe se, uvijek ima, mislim, u nas su različiti. Bosna je bogom dana za pčelarenje. Jer priroda je takva da neke biljke koje su u nižim predjelima zamede, pa onda se pčele to iskoriste, pa se onda pomjera. Praktično tokom godine cijeli ima nešto. Tokom godine uvijek ima nešto. Na kraju, u 8. mjesecu, recimo gore, livno, bosansko grahovo, drvar, isto tako vrijesak dobro zamedi i pčelari gore voze isto i ja sam vozio jedno vrijeme i tako. Medare ili pčelare, obično pitam za definiciju pravog meda. Šta je pravi med? Pravi med je onaj koji nije patvoren. A kako prepoznat, kako naći pravi med? Pravi med je onaj koji se kristališi. Znači, med kad se tek izvrca, on je u tečnom stanju, ali kad stoji duže, recimo preko zime,
onda dođe do kristalizacije prirodni med. Ako je patvoren, on se neće kristalisati da stoji 100 godina. A koliko stoji ona, što se meni najviše svidjela kao odgovor, da je med onaj med koji se kupi od pravog prijatelja? Pa to, ta stoji sigurno, to je uvijek. Smeta li ova kiša kad pada? Ne smeta, mladost sa meni starosti. Pa koliko je to godina onda? Šta bi rekao? Jedno 35. Meni godina, pa ja si ime tako. A sad koliko je pravo? Da, čitaj. Čitaj, ume čitaj. Ne znam. Da, evo, nemoš se tako. Ima li 90? Nema. Nema, eto vidim. 25. godinu. 25. I kako zdravlje? Dobro. Šta ima vrijedno pomenuti odavde za ovo mjesto, a vezano je za vaše djetinjstvo ili ono djevojačke dane, a što bi bilo možda poučno? A nemoj sine, da ja budem preko televizora reći. Ajde, Ana, slobodno pričaj, bona, nema šta se... To je čar da se... Kad me vide Vita da sam ja preko televizije. Jeste ovdje vi odrasli, rođeni ovdje? Jesam, tamo. Ispod škole. Ispod škole. A kako je djetinjstvo izgledalo vaše, a kako danas, usporedili sam i danas kako... Nikad se bolje nije živjela, nikad se gori narod nije mrzio. Na čistom miru. Zašto? U čemu je pojenta? Prokletnja. Nisam, tako nastavila. Evo raza Belogodicu. I kuće ovo odvest nas sve zajedno? Boga pita. Hoće li na dobro? Daj Bože. Nije prilika. Čega se sjećate najradije iz vašeg djetinjstva, recimo, gdje ste djevojka bili? O šta se sjećat? Bila mladost, bila lipota. Ljepši vakat bio nešto danas. Momak se nije curje smio do cura, momka sada, ahaj. Šta će više pričati? Pa znači, treba žaliti za tim vremenom, jel u smislu ponašanja? Još kako, još kako. Svak svakoga volio, svak svakome išao. Ovo je sve careluza. Istinu da kažem. Smak svijeta onda, jel? Ma, šta će biti, to ne znam. Da Bog da, da proživiš. Jeste se pokajali sekundije što ste proveli, eto, blizu 90 nikada, godina ovdje? Nikada, nikada. Sve u pjesmi u harmonik. Eno, znam, Matan, ja imam dva sina svirača i sad sam uvela sebe ovo, kako se zove. Ja samo čutim i pjevam. Pa možda se sad zapjevati? Moram. Treba li harmonika ili ne treba? Ja imam harmonikaše, znam, Matan. Da ga zovnim ovom pa da zasvira se opija, može li jedno? Nemoj da ja pjevam. Što da ne? Mo nemoj, moram ja koju da vas snimiti, bolno ni biti. Matane, pa da, možemo čuti ovdje. Pusti mene naša urodila te majka, neću više ništa. Se može zapivati. Ništa. Ja ću pa i Sanović, to je moja komšinica. Nemoj da ja pjevam. Hajde da čujemo. Mora i jedne sud. Stara mrcina od 70 godina na ovo. Da ti meni dođeš. Ne daju se stari ovako, ali još, još života ima. Dua. Srce jako, krv ključa, pjesmo navidi. Ne. Ne mogu pričati, snimaš mi. Thank you.
Franjo, dva janca, ali to je simbolika, vezano je za ime ovog mjesta. To je simbolično ime našeg mjesta. Pošto ovdje imamo jednu vodu, izuzetno zdravu, veliku vodu, to je jak izvor, činim se odmah iz izvorišta bi mogao mlin mliti. I u to vrijeme, ko zna kada, gospoda je dolazila, ovdje je lijepo područje, s jedne strane šuma, dole ima veliki potok, ima to izvorište, a ovamo je gore ravan, ljepota Božja Čajra, i tu su pekli janjce. I po tom pečenju janjaca, ovo je selo nekako dobilo to ime, bar tako kažu. Sad, koja su sela susjedna oko janjce i kako ste zadovoljni, s kim graničite? Ja. I kako ste zadovoljni sa riješenošću onih osnovnih elementarnih uslova za život, dakle put, voda, struja? Pa, imamo ovako, s jedne strane Obrenovci, tamo imamo Lupac i Preočicu, dole su Lokvine. Što se tiče ove infrastrukture, ja bih se čak i zahvalio općini, pomogli su nam dosta, mi smo uznapredovali sad ovo posle rata, napravljen je prilično put, ovu vodu smo riješili, iako još treba to dopuniti. Telefon je nam, smo napravili to, stiglo je to, to smo uveli i tako, a ovo povezanost sa ovim okolnim selima je, ja mislim, na izuzetno dobrom nivou. Uvijek se pravo pazimo, komšijski se pozdravimo. Znači niste bili ni zanemareni, recimo, pa nismo, generalno od vlasti? Nismo, po mom mišljenju nije, iako je moglo uvijek malo više, a nadamo se, sad smo u nekakvom planu da nam još malo pomogne, da nam proširuje ovaj vodovod, da se malo to pojača i tako. Uglavnom, zadovoljni smo. Lijepo ti je. Slavko, mi smo ovdje, evo, i za 10-15 minuta misa će početi u Janjcu. Kako su ovdje župljani, ljudi koji žive ovdje, gledam iz vašeg ugla, ta jedna duhovna vjerska dimenzija ti? Selo Janjac pripada župi Svetog Ilije u Zenci. I udaljeno je od središta crkve, dakle od naše župne crkve, otprilike oko 7 km. I zato ovdje svake nedjelje imamo dolaziti, slavimo misu za potrebe vjernika sela Janjac. Normalno da je rat učinio svoje, tako da je ovo selo nekad bilo puno veće, danas je dosta smanjeno, ali i ovo što je ostalo mještana i vjernika u selu Janjcu, mogu reći sa optimizmom da gledaju u budućnost. Čovjek mora zaboraviti ono što je bilo do jučer negativno. Moramo se okrenuti u budućnost, a prošlost gotovo, bar onu negativnu, izbrisati iz svojih glava ako misli čovjek da živi lijepo u budućnosti. Oni ovdje koji žive, mislim, što rade, općenito su to mahom, može se reći, stariji ljudi, mahom umirovljenici, ali sam ipak kroz njihovo razgovor i kroz naše udruženje uvidio da su i ljudi puni entuzijazma. Bez obzira što proživjeli u svom životu, čovjek treba ići naprijed i da ga mora
moramo živjeti tu jedni pored drugih, moramo surađivati jedni drugima, pa kakvi oni bili. Da li druge i vjere, i nacije, i kulture, i pogleda, i običaja, svatko ima i čast da živi po svom, ali također dakle, i šansu da upoznamo jedni druge. Stoljeća znali živjeti jedni drugima, upoznavati jedni druge i tako smo, čini mi se, uspijevali naći jedan razlog, odnosno ključ u životu na ovim prostorima. Sigurno da nije lako živjeti, sada pogotovo nakon ovih nemilih ratnih događanja, kada smo svi na neki način opterećeni i potrešeni. Svi smo na neki način i ranjeni u našim srcima, jer je gotovo svatko izgubio ponekog dragog u svojoj obitelji. Danas kad pogledamo selo Janjac, nalazi se u jednoj lijepoj pitomoj dolini, gdje je stvarno i samo što ime kaže Janjac. Meni jedno od dražih sela ovdje u Zenici, jer je tako stvarno pitoreskno i nalazi se u ovoj prirodi, gdje čujemo ovaj šum ptica, gdje je kao da je Bog birao za sebe ovo mjesto. Janju, zanima me ovdje sad koliko današnje žensko stanovništvo ovdje njeguje tradiciju recimo i kulturu nošnje. Koliko njeguju tradiciju i običaje, ono kako su živjeli vaši djedovi, nane, preci i koliko je to ovo današnje omladini stalo na takve stvari. Da su oni toga stide ili praktiku u životu ili se diče tim? Eto, dičili bi se kad bi bilo mogućnosti, a žene, baš sad ove, sad žene mojih godina i malo i mlađi, nemaju tu da se one to bave tom, zato što smo odvojeni, malo nas ima i onda je tako da živimo, a mladeži nema, mladež slabo, ne zanimaju se mladeži. Šta je krasilo nošnju recimo ovdje? Nošnju je krasila, košlja, krpa, onda dimije, šalavi, čerme, oni koparani, tako, opančići. A kad to pokažete unucima, ili ne znam, nije mlađim, mlađoj populaciji, stide li se oni toga, ili to voli? Pa ne stide se, nego vole da vide šta je to i kako je to, kako hoće je li obući? Pa bi obukli, bi. I ja sam oblačila i oni su mene gledali, i eto tako, da to sad više ne ide, eto. Ide na selima ko još bavi, eto, ne stipo ide tamo na to. Pjevanje dole u Hrvatski dom i sabiru se i ja idem dole. Tako. Kad su smotre kulturno-umjetničke društava? Sve. A nosi li se ta odjeća stara sad po kućama, po domaćinstva? Može li se neko naći vidjeti? Nema niko. Ne zato što su pomrli stari, a mladi to ne praktikuju da to oblači. Da, zabacilo se. Oće moderno. Oće moderno, ja. Jed tako, ja se malo bavim i poloprivredom i stokom i cvijećem i kućom i eto sama sam. Znam za muškarce da vole ovdje i pjevati, ali vole li žene zapjevati? Voli. Ja volim, a naćemo nekog da nam pomogne, eto tako.